Dobar dan, poštovani gledatelji, dobrodošli u vijesti Dubrovačke televizije. Evo što smo vam za ovaj put pripremili. Gradski vijećnici većinom glasova podržali pokretanje inicijative uklanjanja spomenika braniteljima na Pilama. Mjesec dana pred izbore, Domoljubna koalicija predlaže uklanjanje spomenika Domovinskog rata. Lučka uprava odlučila. Koncesija društvu Dubrovnik International Cruise Port Investments. Djeci osnovnih škola približen svijet slijepih. Naučio sam se o slijepima, da psi pomažu slijepim ljudima. Nakon što je zbog velikog broja točaka sjednica gradskog vijeća u ponedjeljak prekinuta, drugog dana vijećnici su donijeli odluke koje se tiču Muzeja Domovinskog rata, rebalansa proračuna te spomenika braniteljima na Pilama. Gradski vijećnici odbili su izvješća gradonačelnika o radu od siječnja do lipnja zbog, kako kažu, nejasnoća oko određenih projekata, dok je jednoglasno prihvaćena odluka o ostvarivanju prava na dar za novorođeno dijete. Odlučeno je i kako će Excel za nekretnine gradu Dubrovniku plaćati koncesijsku naknadu u iznosu od 15% sljedećih 50 godina, što su neki vijećnici smatrali predugim vremenskim rokom. Odluka o 50 godina je jedna odluka koja je njima financijski važna da bi oni sutra mogli prodati žičaru. Znači da imaju dugogodišnji ugovor s kojim bi oni mogli trgovati. Lukšić grupacija je dobra grupacija, žele ulagati, hoće ulagati, ali oni su grupacija koja ima svoj financijski interes. Gradonačelnik i gradske službe bili su izloženi kritikama i prilikom rasprave o rebalansu proračuna. U opisnom dijelu proračuna, kad smo predlagali proračun za 2015. godinu, su se nalazili neki projekti koje smo mi smatrali da su iznimno važni, jer su bili iskomunicirani sa građanima da će biti dio proračuna za 2015. godinu. I oni jesu bili dio, ali opisnog dijela proračuna. Nismo predložili za taj dio amandmane. Danas možemo reći, naravno, spremni smo razgovarati o proračunu za 2016. godinu, u onome trenutku kad se ovi projekti zaista izvrše. Ne postoji niti jedna građevinska firma na području županije koja ima toliko diplomiranih inženjera koliko gradska uprava Dubrovnika. Svi su se tamo uvukli na 10-12 tisuća kuna plaću i rade što rade i koliko rade. Nakon što je pored suzdržanih glasova DDS-a rebalans ipak izglasan, Vičan je zaključio. Građani dragi, vidite što je koalicija. Stare ljubavi kažu da su vječne, pa i one uvijek traju. Stare ljubavi jesu vječne, ali nove ljubavi, vaša koalicija sa Vlahušićem je nova, pa je intenzivnija. Nakon višegodišnjeg planiranja, gradski vijećnici odobrili su sa 30 milijuna kuna subvencionirati izgradnju studentskog doma. Ukoliko se ne utroše sva sredstva, gradonačelnik je predložio da se uloži u poboljšanje studentskog standarda. Važna stavka sjednice gradskog vijeća bilo je i pokretanje inicijative za uklanjanje postojećeg i raspisivanje natječaja za budući spomenik braniteljima na Pilama. Mjesec dana pred izbore, Domoljubna koalicija predlaže uklanjanje spomenika Domovinskog rata. Mi pokrećemo danas samo proceduru, da se pokreće postupak i da izražavamo naš stav o tome. Emili Bože, HDZ ga postavio, HDZ ga diže. Ovo što vidimo danas na Pilama u stvari samo je dio te cjeline koja u stvari nikad nije izvedena, osim spomenika i vrlo promašenog popločavanja platoa Brsalja. Prijedlog je većinom glasova prihvaćen, kao i prijedlog odluke o osnivanju Muzeja Domovinskog rata, o kojemu će još biti govora nakon dobivanja suglasnosti nadležnih ministarstava. Iako je prvotno bilo najavljeno, na sjednici se nije raspravljalo o prodaji i najmu gradskih stanova, autotaksi prijevozu i uvođenju video nadzora na javnim površinama, jer su većinom glasova te točke uklonjene s dnevnog reda. Nakon provedenog međunarodnog natječaja, Upravno vijeće Lučke uprave Dubrovnik donijelo je odluku o dodjeli koncesije u svrhu izgradnje terminala za prihvat putnika s brodova na kružnim putovanjima, u sklopu kojega će se nalaziti garažni prostor, trgovački centar i autobusni kolodvor. Prihvaćena je ponuda društva Dubrovnik International Cruise Port Investment. Koncesija za investiciju vrijednu 93 milijuna eura dodjeljuje se na 40 godina.
Dubrovačke knjižnice u suradnji s Udrugom slijepih Dubrovačko-neretvanske županije održale su predavanje djeci osnovnoškolskog uzrasta povodom obilježavanja Međunarodnog dana bijelog štapa. Na predavanju su članovi Udruge slijepih djeci objasnili kako žive slijepe osobe i što sve koriste u svakodnevnom životu. Dječjoj znatiželji nije bilo kraja, pa su novo znanje upijala bez problema. Naučio sam se o slijepima, da psi pomažu slijepim ljudima i da imaju posebne stvari koje im pomažu. Da im je teško kad ne vide i da imaju pomoć na nosač, psa i za boju. Ja sam naučio da postoje psi vodiči koji pomažu starijim osobama preko puta preći. Naučili smo da postoje vage koje govore kompjuteri. Uz bijeli štap slijepim osobama najviše pomažu psi vodiči koji su zapravo njihove oči. Ipak, ništa ne pomaže tako snažno kao lijepa riječ i ljudska pomoć. Nemojte trčati na one slijepe, nego lijepo dođite k meni, recite dobar dan, tete, treba li vam što pomoć? Pa ćemo mi skupa prošetati lijepo dokle ja idem. Djeca su, vjerujte mi, najrazumnija biće. Daleko razumnija nego odrasli. Vi njima kad objasnite, oni to ishvate i prihvate. Poslije ovog predavanja mali osnovnoškolci više su svjesni ljudi kojima je potrebna naša pomoć, te će nastaviti rado pomagati potrebitima. Pomoć je ako da uđe u bas ili preko ceste. Ako mi pita da je pomognem cijenu ili nešto tako slično, ja bi rekla. Tako da joj pomognem sad, na primjer, sjest. Jednom sam pomogao starijoj osobi iz penzu preko puta. Kako se osjećao kad si pomogao toj stariji osobi? Pa osjećala se dobro. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji ima 60 slijepih osoba koji se još uvijek bore s predrasudama. Malo se ljudi slijepih kreće, većinom su u nas stariji ljudi pa su oni više doma. Tako da ja ovim putem stvarno bi molila i susjede i građane koji imaju u susjedstvu recimo neku slijepu osobu da je učlane u udrugu s tim da joj možemo olakšati život i pomoći u nekim životnim situacijama. Slijepe osobe nisu ništa manje sposobne za svakodnevni život od ostalih ljudi, a to je ova mala radionica i pokazala. Povodom Međunarodnog mjeseca borbe protiv raka dojke u Općoj bolnici Dubrovnik sutra 15. listopada izvodit će se ultrazvučni pregled dojki žena životne dobi od 30 do 40 godina. Broj pregleda je ograničen i to za 25 žena. Pregledi se organiziraju u suradnji s Hrvatskim senološkim društvom i Ligom protiv raka Dubrovnik. Prevencija je najbolji lijek u borbi protiv raka dojke. U vrtu rektorata Dubrovačkog sveučilišta održano je druženje profesora, studenata i gospodarstvenika pod nazivom Znanjem i suradnjom do cilja. Rektorica sveučilišta prisutna je podsjetila na kontinuitet znanstveno-obrazovnog rada te najavila planirane aktivnosti koje uključuju otvaranje novih studija iz oblasti umjetnosti i povijesti, od kojih su neki poput studija povijesti Jadrana i Mediterana već krenuli s radom, ali internacionalizaciju sveučilišta te izgradnju studentskog doma. Ovo druženje je prvo organizirano početkom akademske 2015. i 16. i povodom 12. obljetnice rada sveučilišta. Cilj ovog druženja je suradnja daljnja sa gospodarstvenicima i naravno suradnja i sa lokalnom zajednicom koja je uvijek imala sluha za sveučilište i koja je davala veliku potporu. Ja se nadam da će to raditi u budućnosti. Razgovarali smo o mogućnostima suradnje i u buduće, o mogućnostima proširenja te suradnje, produljivanja suradnje, jer je takva suradnja na korist naravno studentima i po poboljšanju kvalitete obrazovnog procesa na sveučilištu Dubrovnik. U ulici uz Posad otvorena je zanimljiva izložba na kojoj su predstavljeni radovi mladih i perspektivnih umjetnika. Izložba pod nazivom 7 u organizaciji studija LED 777 prva je od dvije izložbe koje bi za rezultat trebale imati odabir jednog kandidata koji će svoja djela predstaviti u likovnom atriju u Kanadi kroz program Residency. Bio mi je cilj u stvari okupiti sve ono što od mladih ljudi, mlađe generacije, diše za umjetnost u gradu Dubrovniku. I mislim da sam okupio 99%, možda čak i više, nedostaje mi Đino Šutić kojeg, nažalost,
koji je vrlo zanimljiv mladi umjetnik, ali nisam mogao doći do njega. Nakon druge izložbe trebala bi biti utemeljena nagrada 7 smrtnih grijeha, a zašto u nazivima nagrade, izložbe i studija postoje brojevi 7, objasnio Jurjević. Sam naziv ovog studija je nastao tako što se radi o mom kretanju između posata, znači ja živim na adresi uz posat 7. Studio je prije bio na adresi Andrije Hebranga 7. Nekoliko godina, znači u 2011. radio sam u kvartu koji se zove 7 smrtnih grijeha, otud 3 sedmice. Na izložbi je dijela predstavilo 13 autora. Jedna od njih je Tina Vukasović, umjetnica iz Splita. S obzirom da nemam atelje svoj, moji radovi inače završe u dijelovima, pa tako ovaj moj rad je u početku bio lutka, jedan autoportret, njih je bilo 6 i nakon završetka akademije on je završio raskomadan i u tim vrećama za smeće i koje sam tada fotografirala u unutrašnjosti svog zatvorenog doma, koji se opet može interpretirati na različite načine, tako da sami smo sebi i grijehovi i oslobođenja u tom smislu. Svi zainteresirani koji žele pogledati izložbu naziva 7 mladih i perspektivnih umjetnika mogu to napraviti sve do 23. studenog. Dubrovački simfonijski orkestar održaju u Kneževom dvoru koncert barokne i filmske glazbe. Pod dirigentskom palicom Slobodana Begića izvedena su neka od najpoznatijih dijela iz filmova Schindlerova lista, Titanic, Kum i drugih. To je jedan spoj onako komornijeg tipa i aranžirano je, prearanžirano za ovako malo manji sastav orkestra. A na kraju onda smo nekako razvili koncert u smislu filmske muzike, već dobro uigrane i već dobro prihvaćene i, ajmo reći, ovako postaje tradicionalno da se povremeno pojavimo i sa takvom vrstom glazbe. U simfoničare su nastupile mlade i talentirane dubrovačke pjevačice sopranistica Sara Žuvela i mezosopranistica Laura Hladilo, koji su izrazito zadovoljne suradnjom s orkestrom i dirigentom. Suradnja s orkestrom je uvijek super, jeli? Pogotovo za nas koji se još uvijek školujemo, koji smo još uvijek mladi, tek na početku karijere. S Laurom je prekrasna rad, već je poznajem godinama i već duže vrijeme skupa surađujemo. S orkestrom ja sam tu još nova, ajmo reći, tek sam četvrti srednje. Ne znam koji par puta sam već nastupila, ali svakako je to velika čast i prilika uopće da možemo s njima nastupati u ovim godinama. I zahvaljujem na tome. Iako su vrlo mlade, djela koja su izvele iznimno su zahtjevna. Ja sam izvela ariju od Gaetana Donizettija iz opere Lucrezia Borgia, Il segreto per essere felici. To je jedna napitnica koja priča kako trebamo svi uživati u životu i ne gubiti vrijeme na nebitne stvari. Od orkestra su, kako kažu, jako puno naučila. Ono najbitnije je da treba uživati u muzici. Popularne teme iz omiljenih filmova u jedinstvenom ambijentu poput Kneževa dvora prigoda su koju dubrovačka publika s razlogom ne propušta. Poluoblačno, povremeno i s kišom, tako nas je vrijeme pratilo danas. Kako nas očekuje sutra, pogledajte u idućih nekoliko minuta. Sutra će biti umjereno do pretežno oblačno s povremenom kišom u Dalmaciji i grmljavinom. Mjestimice će pasti obilna kiša ponajprije na Jadranu i Jugorju, a moguće i u dijelovima središnje Hrvatske. U unutrašnjosti će puhati slabiji umjeren jugoistočnjak, a na Jadranu će jako i olujno jugo slabjeti i okrenuti na sjeverozapadnjak, na sjevernom dijelu i jugozapadnjak. Podjednako toplo ili malo toplije. Promjenjivo oblačno uz znatnu količinu kiše te moguću grmljavinu prevladavat će sutra u našoj županiji. Puhat će umjereno do jako jugo, a uz 21 u moru zraku će temperatura iznositi za ovo doba godine visokih 23 stupnja Celzijeva. U gradu bi tijekom jutra moglo biti umjereno oblačno, no tijekom poslijepodneva prognostičari najavljuju oblačnu uz znatnu količinu kiše i moguće grmljavinsko nevrijeme uz umjereno jako jugo. Slični vremenski uvjeti pratit će nas i tijekom petka, dok vikend pred nama donosi nešto manje oblaka, manju količinu kiše te više sunčanih razdoblja. Puhat će slab do umjeren južni vjetar, a temperatura zraka će se kretati oko 18 stupnjeva Celzijevih. U cijeloj Hrvatskoj biometeorološke prilike će biti nepovoljne. To bi kod meteoropata moglo uzrokovati glavobolju, poteškoće sa snom i koncentracijom. Kronični bolesnici bi trebali izbjegavati dodatne napore. Poštovani gledatelji, hvala vam na vašoj pozornosti. Ostanite i dalje s program Dubrovačke televizije. Srdačan pozdrav!